Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme je za još jednu emisiju Gost dana. Ovog jutra Carpe Diem se ponovno pobrinuo da imam još jednu emisiju ovog tjedna, a u studiju Trend Radija pozdravljam svoju dragu bivšu i kolegicu voditeljicu emisije Mladi u centru, Valentinu Gambirožu. Dobro ti jutro. Dobro jutro, Eva, bok, uvijek je baš super biti ovdje. I po prvi puta čini mi se ovdje, s nama je jutro si Karla Cikojević. Dobro jutro. Dobro jutro. Kako si jutros, Karla? Pa evo dobro je, moram priznati da je u redu. Čula sam prije emisije da si prije 20 minuta saznala da ćeš doći. Tako je, da. Poslije ću zahvaliti kolegici Valentini, Branimiri na tome, ali u redu je. Točno, Branimira Penić trebala je biti jutros ovdje s nama. Nažalost, nekakvi zdravstveni problemi su u pitanju. Nadam se samo da ću brzo ozdraviti. Mi se danas ponovno bavimo mladima. Točnije, bavit ćemo se malo i ljudskim pravima. Carpe Diem je ponovno proveo jedan sjajan projekt koji se možda na prvu čini da je gotov s obzirom da je trajao od 3. do 10. kolovoza, no međutim nije ni približno gotovo. Kakvom se projektu radi, Valentina? Eva, radi se o projektu koji je zapravo pod okvirom Erasmus Plusa, odnosno radi se o treningu za osobe koje rade sa mladima. Projekt se zove HERO, što je zapravo skraćenica za Human Rights Education Opportunity, drugim riječima prilika za obrazovanje u području ljudskih prava, ponavljam, za osobe koje rade sa mladima. Ovaj put smo otišli korak dalje i nakon, rekla bih, zadnji ovakav projekt smo provodili 2016. pa eto, razbili smo led i ponovno ulazimo u svijet malo dublje Erasmusa, što nam je zapravo već dugogodišnja želja. I obzirom da se kolegica i Branimira ja intenzivno svakodnevno 24 sata na dan bavimo tematikom mladih osoba, odlučili smo da je vrijeme da pokrenemo temu ljudskih prava kao nešto što nam je svima duboko ukorijenjeno i kao jednu temu koja je izuzetno, izuzetno važna u 21. stoljeću za mlade osobe. Zašto je samo važno za mlade osobe? I svi poznajemo zapravo samo deklaraciju o ljudskim pravima, no ipak to nije samo tako, jer to nije samo deklaracija, o tome treba govoriti. Koji je naglasak i tko bi se zapravo trebao znati koja su to ljudska prava i gdje mogu govoriti uopće o tome? Između ostalog, jel smiju uopće govoriti o tome? Da, gledaj, kada bi svijet bio idealno mjesto, svi bismo znali koja su naša prava, znači kako od najmlađih tako do najstarijih, tako da, ali ne nalazimo se u idealnom svijetu i nažalost ne možemo reći da to apsolutno svi znaju. Tako je, spomenula si deklaraciju o ljudskim pravima i to je nekako jedna stigma koju mi također pokušavamo možda razbiti. Znači ono, kad god spomenemo ljudska prava, svi se hvataju za deklaraciju, no ljudska prava su puno više od toga. Ljudska prava podrazumijevaju jedan koncept, znači kako ćemo mi razgovarati, kako ćemo se odnositi jedna prema drugoj, hoćemo li se poštovati, gdje su naše granice, onoga što ja mogu učiniti tebi, onoga što ti možeš učiniti meni. U svijetu se događaju tolike neprilike, tolike strašne stvari na koje mi možda ovdje u ovoj našoj maloj, usudim se reći maloj lokalnoj zajednici, ne možemo utjecati na to što se događa u svijetu, ne možemo promijeniti neke stvari, ali ono što možemo učiniti je pružiti obrazovanje iz tog područja i stvoriti takozvane multiplikatore, znači stvoriti zapravo osobe koje ćemo mi educirati, koje će se zatim vratiti u svoje zemlje i one to znanje prenositi mladima. Zašto smo se mi ovdje, zašto se mi držimo mladih toliko? Zato što iskreno i duboko vjerujemo da uistinu na mladima svijet ostaje. I ako želimo promijeniti nešto, moramo krenuti od najmlađih. Obrazovanje je općenito jedini način na koji zapravo i možemo nešto promijeniti, bar unutar neke naše struke, naše kompetencije i vještine možda ne idu dalje izvan tog obrazovanja. Ono što je jako važno, recimo ova ljudska prava, odnosno tematika kojom smo se mi bavili, je, kao što sam rekla, naglasak je na osobe koje rade sa mladima, upravo zato da oni kada se vrate u svoje zemlje, to svojim mladima mogu prenijeti. Ovdje se naime radi o 30 sudionika je bilo u našem projektu iz 15 različitih zemalja, uključujući i Hrvatsku. Znači, imali smo osobe od Portugala do Poljske, Italije. Karla, možda bi se i ti mogla sjetiti na broja svih zemalja. Pa Bugarska, Makedonija, Ukrajina, Srbija, Slovenija, Švedska je bila, Španjolska, Cipar, Portugal,
I tako mislim da je da, dolgo. To bi bilo to. Da, ja isto mislim. Evo, da, da. Da, ovo što sam rekla. Napišem ja ovdje pa da ne. Trebalo je i nama vremena zapravo da se sjetimo svih zemalja. Da malo smo i vježbala još prije tako. S obzirom da ste educirali te ljude, samo Valentina još jednu stvar da te pitam. Iz koje zemlje se najbolje reagiralo na ono o čemu ste pričali? Ja bih možda ovdje se usudila reći da smo mi imali, mi smo se uistinu jako, jako puno pripremale za ovaj projekt. Imali smo izvrsnu suradnju sa našim partnerskim organizacijama gdje smo sa svakim od njih imali video poziv za pripremu projekta i slično. Tako da možda ne bih mogla izdvojiti neku zemlju koja se tu nekako najviše istaknula, jer kažem, imali smo tu sreću da nam je došlo 30 fenomenalnih ljudi. Znači, gdje svih 30 osoba je bilo uistinu zainteresirano duboko za tu temu, gdje je svaka osoba dala toliki svoj doprinos i svoje osobno iskustvo da je to jednostavno nemjerljivo. Recimo, što se dogodilo? Mi smo imali dvije osobe iz Sirije koje su također tu bile. Imali smo jednu osobu koja je indijskog porijekla. Znači, ono, kad čuješ te njihove strane priče i što su oni prošli, ne znam, zabolite negdje jako duboko unutra i baš te potakne, znači, ono, moram nešto napraviti, moram promijeniti. Jednostavno, vučete na reagiranje, vučete na to da budeš aktivan i da makneš svoj ego i da uistinu aktivno sudjeluješ u promjeni. Mm-hmm. Sociologija je zapravo znanost koja govori o društvu, o normama i o samoj populaciji, kako se to sve skupa kreće. Svaka populacija, svaka zemlja ima neke stvari koje su bolnije točke, a kod nekih to nije. Evo, spomenula si Indiju i Siriju, ipak stvari s kojima se oni muče. Mi se ovdje, recimo konkretno u Hrvatskoj, ne mučimo, nemamo takve greške, odnosno povrede ljudskih prava. Pa evo, Valentina, samo to je recimo nešto što je potpuno transparentno, vidljivo, to možemo svi zaključiti. Ali recimo, ako govorimo o jednom Cipru, na primjer, ili ako govorimo o jednoj Bugarskoj, ili možemo na kraju krajeva govoriti o Poljskoj, koja je puno razvijenija zemlja od Hrvatske, a znamo kako se mi Hrvati odnosimo prema Poljacima kad dođu na more i kakvo mišljenje imamo o njima. Kako recimo povući te neke paralele u smislu ljudskih prava, odnosno koliko veze razvijenost neke države ima sa ljudskim pravima i jesu li neke stvari koje ste se bavili kad ste pričali o ljudskim pravima, jesu li njima bile potpuno nepoznate, da uopće nisu znali, ne mislim u smislu da nikad nisu čuli, nego jednostavno nikad to nisu osjetili na vlastitoj kući, o koži, takvu vrstu povrede ljudskih prava? Je, to sve što si nabrojala se dogodilo. Nećemo se lagati, razvijenije zemlje imaju veću jednakost ljudi, odnosno imaju više jednakih mogućnosti za svoju budućnost i za razvoj sebe, za razvoj obrazovanja, za stjecanje obitelji i slično. Dok manje razvijene zemlje, naravno, se malo više bore sa time, ali u čemu se radi? Radi se o tome da svaka od tih osoba koja je bila, sudjelovala u našem projektu, zapravo i dalje sudjeluju, jer su i dalje dio projekta, je nekad u životu barem jednom ili osjetila neku diskriminaciju ili predrasudu na temelju nečega. Bilo to od boje kože, bilo to čak do boje očiju. Jako, jako puno primjera smo ovdje čuli, možda sad ne bih iznosila ono osobne neke priče, jer su baš je bilo težih osobnih priča. Tako da opet na kraju, bez obzira na razvijenost zemlje, ono što osoba osjeća iznutra nam je svima jednako. Mm-hmm. Naravno, drugčije je kada je nečije pravo povrijeđeno na način da je netko nasilan, da ga se protjeruje iz zemlje ili slično. Znači, to je apsolutno ne možemo usporediti sa primjerice nečime što netko možda prolazi tokom osnovne ili srednje škole. Ali znaš kako to je, ljudi smo i svakom je njegov problem najveći, svakom je njegova bol najteža. Tako da ako gledaš iz jedne ljudske perspektive, opet se vraćamo na to da smo svi isti. Ako gledamo iz jedne transnacionalne perspektive, odnosno svjetske, da razvijenije zemlje imaju razvijeniji sustav po pitanju ljudskih prava, dok manje razvijene zemlje još uvijek se nalaze u fazi da tek uče o tome i da je to tek tema kojom se počinju baviti. Evo, pitanje samo za kraj prvog dijela emisije. Možemo li stereotipom povrijediti ljudska prava? Možemo. Idemo na kratku pauzu.
Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas u drugom dijelu emisije Gost dana. Valentina i Karla su preko puta mene. Karla, kako je bilo handliti 30 ljudi iz različitih zemalja? Pa evo, moram priznati, vrlo zanimljivo. Ali sva sreća, nisam bila sama u tome. Bile su još dvije curke koje i zajedno smo zapravo učinile taj organizacijski tim uz, naravno, Valentinu i Branimiru. I kako je svima nama ovo bilo prvo iskustvo ovakvog organizacijskog tipa, nekako smo se pokušali maksimalno prije pripremiti nas za sve one situacije koje mislimo da bi mogle doći do njih. Ali se čovjek ne može stvarno pripremiti za sve, tako da mi je drago da sam bila u takvom timu gdje smo se vrlo lako dogovarali oko svega, svi izazovi su se brzo rješavali i mislim da smo zaista jako puno iz toga svega naučili. Nekako dobivam dojam da su naši sudionici bili vrlo zadovoljni i da možda sve nekakve stvari koje su se događale iza kulisa i nisu toliko osjetili, tako da evo, to je nama bilo zapravo i najvažnije. A znači, bilo je problema iza kulisa? Ma, uvijek ima problema, to su mislim normalne stvari, ali ništa što se nije dalo riješiti, znači sve je onako bilo za nas u tom trenutku izazovno, ali sad već kad je prošlo neko vrijeme, mislim, osim zašto smo uopće dramale zbog toga, to nije bilo ništa strašno. Gdje su bili smješteni ti svi sudionici? Bili su smješteni u studentskom domu, hostelu, koji je vrlo, vrlo, mislim, prekrasan je, stvarno, i oni sami kada su došli bili su oduševljeni smještajem, mm-hmm. i super je stvar bila što smo imali kao neki parkić, pa smo dosta aktivnosti tamo održavali, znači ono. Tako da mislim da im je zaista bio sveukupno ono odličan doživljaj, jer kako se radi o toj tematici, nama je bilo najvažnije da se oni osjećaju sigurno i da bi uopće mogli tako neke stvari iznositi, a mislim da samo sudjelovanje u nekako prirodi ima taj neki efekt koji bi možda i pomogao da se i povežu i otvore i nekako cijelu tu diskusiju otvoreno iznesu. Ok, jesu li oni išta imali slobodnog ili ste ih davili cijelo vrijeme, 24 sata? Pa mislim da smo im nešto malo slobodnog i dali. Jesu uspjeli vidjeti Karlovac? Jesu vidjeli. Što su sve vidjeli? Pa neki su čak dolazili jedan dan ili prije ili dva dana prije i ostali su par dana, tako da su onako prošetali se malo Karlovcem, ali na baš slobodan dan kada su imali slobodno jedno poslijepodne, otišli su do Mrežnice malo, tako da su se vratili svi ono oduševljeni. Mislim da jedna osoba nije plivala i bojala se vode, ali je čak ušla, znači, u vodu, kao bilo je ono ok, osjećao se valjda sigurno. Tako da mislim da je zaista bilo to super iskustvo. I to je što sjećam sad da je rekao da je to jedan od najvećih strahova koje je pobjedio ono od kad zna za sebe, da plivanje super, u Mrežnici. Bravo, da. Tako da će sigurno Karlovac upamtiti i to ono u pozitivnom kontekstu. Bio je van sebe kad se vratio sa Mrežnice. Što su rekli za grad? Kako im se čini? Kako je organiziran? Što kažu na ljude? Dobro. Možda smo Branči i ja dosta poznate po tome da mi kada radimo ovako nešto, da im zapravo dajemo, možda se ne bih usudila reći minimalno slobodnog vremena, ali da im zapravo ne dajemo puno slobodnog vremena. Zašto? Zato što smatramo da su oni došli ovdje učiti i da je to vrijeme koje treba ovdje iskoristiti za učenje, tako da su oni zapravo imali samo jedno slobodno popodne i nešto sitno slobodno navečer, gdje su malo prođirali gradom i to, i povratne informacije, jako im je lijep grad, znači ono vizualno im se jako svidio. Imali su komunikaciju nešto, jer mi smo uključili naše volontere, ono što je Karla spomenula, znači Karla je bila facilitator, tu su bile Petra Foršek i Katarina Tonžetić koje su nam toliko pomogle da uopće ne postoje riječi zahvale za to koliko su njih tri posla odradile. Ali oni su imali dosta, primjerice Karla je organizirala čak za jednu slobodnu večer karaoke u Drmešu. Možeš, Karla, slobodno i o tome nešto spomenuti i ispričati. Da. Kao svojevrsno upoznavanje grada. Da, pa htjeli smo nekako, obzirom da su svi oni iz različitih kultura, možda nekako i zabavan način podijeliti tu kulturu. Mm-hmm. Pa sam rekao, ajmo to napraviti kroz neke karaoke party i sjetili smo se Drmeš, jer to baš bio četvrtak, oni znaju imati tamo neke, u četvrtkom i neka događanja, tako da je zaista, mislim,
mislim da im se to baš svidjelo. I tu su nekako se spojili sa lokalcima jer su bili ljudi također iz grada Karlovca, tako da su u nekim momentima s njima pjevali i tako. Baš je bilo zanimljivo evo za bit dio te priče. Valentina, samo mala digresija. S obzirom da već dosta dugo pričamo o Erasmus Plusu uopće, koliko su Karlovčani sad već naviknuti na to da nam mladi ljudi dolaze iz različitih zemalja, ono, na te različite kulture, ponašati se prema ljudima, nikad ne znaš šta se može dogoditi, jel neko se izgubi negdje, mislim, nepoznati grad, jel? Kako je taj odnos naših građana prema nepoznatim ljudima iz toliko različitih zemalja? Kako to uopće, kako reagiraju? Vjerujem da se Karlovac vremenom, obzirom na sve razmjene koje se događaju tu i gdje mladi volonteri dolaze iz stranih zemalja, mislim da se Karlovac dosta otvorio prema tome i da je dosta se tu otišao na jedan nivo iznad. Tako da se usudim reći zapravo da je ekipa koja je nama stigla bila dosta dobro prihvaćena. Ono što je mene osobno zabolilo je da smo imali jednu manju situaciju gdje je jedna osoba diskriminirana na ulici, što je zapravo cijelu grupu iznimno pogodilo, ali upravo zbog tog razloga smo i tu. Znači da to promijenimo, da se to ne rješava nekom agresijom, da se to ne rješava verbalnim napadima, nego da se takve stvari rješavaju razgovorima i pokušavanjem, dizanjem svijesti o različitosti. Zato kažem, ne možemo sve promijeniti, ali korak po korak i negdje napredujemo. Tako da s jedne strane Karlovac uistinu mislim da je s vremenom napredovao u tom području, ali uvijek će se Eva naći netko ko nije imao u životu mogućnosti učiti o kulturnim razlikama i ne možemo ga kriviti ako jednostavno ne zna i nije imao priliku naučiti. Tako da to je nešto na što vjerujem da ćemo uvijek naići. Bilo u Karlovcu, bilo gdje u svijetu, i na nama je zapravo da odlučimo kako ćemo reagirati, kako ćemo se postaviti i kako konkretno tu situaciju u tom trenutku možemo riješiti. Vi ste to riješili mirno ili? Mirno. Dobro, idemo na kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. I evo nas u trećem dijelu emisije Gost dana. Valentina i Karla su preko puta mene. Saznali smo jedan dio organizacije. Što su jeli? Jeste ih u McDonald's otpeljali? Mislim, pitam samo. Ne, nije bilo McDonald'sa. Hrana je bila dosta velik ovako izazov. Znači, organizirati hranu za 30 osoba gdje imaš ljude koji su, ne znam, gluten free, vegan, vegetarijanci. To je bilo jedno jako zanimljivo i to je isto jedno područje iz kojeg smo jako puno naučili ove godine. Ali možda je ovo pravo vrijeme zapravo da se zahvalim restoranu Grincek. Pa konkretno bi se čak usudila reći Andreji iz restorana Grincek i Mirku iz Kostanjca, koji su nam toliko izašli u susret, koji su skakali na jako puno mojih maltretiranja i na nevjerojatno mnogo poruka, izmjena menija za klopu. Svaka čast ljudima i u Grinceku i u Kostanjcu za odrađen posao i za brzinu, za pripremu, za komunikaciju i za debele živce s nama. Koliko je zapravo teško raditi na ovakvom projektu iz vaše perspektive i što je zapravo, što vama to donosi? Evo konkretno tebi i Karli. Pa evo, meni mi je donijelo tu mogućnost da kad me cure nazovu 20 minuta prije da me mislije da dođem, da ja dođem i onako budem, ajmo. Ništa nije problem. Da, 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 apsolutno ništa nakon toga. Ali definitivno uz to nam je donijelo jako puno nekakvih i razmišljanja o tome, jer ljudi su iz svojih raznih i kulturoloških i osobnih perspektiva dijelili razne priče i mislim da smo svi nakon toga onako izašli malo sa onak razmišljanjem nekim o tome. I ja osobno s nekom zahvalom što sam rođena tu gdje jesam i što možda nemam takvih problema, ono što je vas i ti pitala, koje su razlike pogotovo u području tog ljudskog prava. Tako da mi je drago evo što sam mogla biti dio toga i što sam onda na neki način i dobila tu ne samo zahvalnost, već i to svo znanje od njih koji su podijelili s nama. Ok, znači znanje. Valentina? Koje je dobro biti? Pa ja bih to podijelila možda na naš ono osobni i profesionalni život. Što se tiče profesionalnog života, jako je velika stvar odraditi, da samo tako mali tim odrađuje ovako veliku stvar.
Tako da tu sam recimo u profesionalnom smislu otišla uistinu visoko. Biti trener na tome, odnosno biti osoba koja provodi te edukacije, je dosta izazovno jer cijeli dan moraš biti skoncentriran, moraš točno znati što, kako, kada, gdje i zašto, imati jako puno odgovora, ako nemaš odgovor jako pametno vratiti pitanje naš ono osobi koja te to pita. Tako da jako veliki profesionalni razvoj mi je to donijelo, to je umrežavanje, znači umrežavanje uopće neću ni spominjati, toliko znači, novih poznanstava, novih mogućnosti za suradnje, ja moći da smo stvorili jednu novu platformu partnerstva za budućnost. Carpe Diemu to naravno također doprinosi još partnerstva, još boljih prilika za nove promjene koje planiramo u životu, tako da s te profesionalne strane baš mislim da smo odličan posao odradili, da smo tu svi dosta izrasli i raširili svoje vidike. Sa osobne strane, pa bit ću dosta iskrena i reći osobno zadovoljstvo, ono u smislu ajme ja to mogu jer nam je ovo prvi put da smo tako nešto radili i da se točno osjetilo da sav trud i svu ljubav koju smo uložili u ovaj projekt nam je trostruko vraćena. Sigurna sam da bi se i Branči složila sa mnom da je sada ovdje. Tako da kažem, osobno zadovoljstvo, osobna sreća, širenje vidika, nove perspektive, nova znanja. Ne znam, meni se čini kao da su koristi ono beskonačne, evo iskreno. Koliko je ovakva vrsta projekta važna za jednu udrugu poput Carpe Diema? Ima li tu ocjena kad pričamo o udrugama uopće u cijeloj Europi koja je dobra, koja nije dobra? Kakav dojam ostavljate? Koliko je iz te perspektive zapravo dobro ovo što ste vi napravili? Valentina? Pa iskreno vjerujem da je dosta dobro. Mislim da je ovo velika stvar za Carpe Diem da se ponovno vrati u područje treninga i Erasmusa jer možemo, imamo super ekipu koja može ovakvih stvari i više raditi i možda smo, kao što sam rekla, probili led da radimo još više ovakvih treninga, još više razvijenja kompetencija u smislu neformalnog obrazovanja. Tako da Carpe Diem je napravio još jednu stepenicu prema vrhu u tome. Da, opet za Carpe Diem to nosi isto, nosi nova partnerstva, nova poznanstva, nove projekte i nove prilike za nove promjene. Ja im čak dodala za grad Karlovac, da je ovo svakako bilo stvarno ono, jako dobra prilika. A zašto je dobro i za grad Karlovac? Pa i u smislu turistički, a i samog razvoja lokalne zajednice, jer kao što je već Valentina rekla, znači iz raznih restorana smo nabavljali hranu i pokazivali im sve nekakve ljepote Karlovca zbog kojih su oni ono izrazili želju da se vrate nazad, što je super stvar i također na neki način će vjerojatno pričati o svojem iskustvu kako mi je bilo, što može znači da će ljudi njihovi možda prijatelji htjeti doći u Karlovac i vidjeti zapravo ljepote Karlovca. Eto, ne samo da obrazujete mlade u vidu neformalnog obrazovanja, nego nama i donosite novac. Krasno, lijepo. Možda, Eva, pravo vrijeme zapravo da spomenem, ne znam kako stojimo sa vremenom, ali... Ne stojimo, ali nema veze, samo ti daj. Mislim da je jako važno apelirati na grad da Karlovcu je uistinu nužan hostel i prostor za rad. Ovako nešto se može događati i održavati samo u ljeti zbog studentskog doma koji je tada prazan. Znači, Karlovcu je uistinu preko potreban prostor da se ovakve stvari događaju i kroz godinu i iskoristila bih još samo priliku i zahvalila dragom prvom mentoru, a sada i kolegi Domagoju Moriću koji je također bio jedan od trenera na ovom projektu koji nam je uistinu izašao u susret i dragoj Danijeli Ustić, odnosno predsjednici Volonterskog centra Istra koja je također došla i odradila fenomenalnu sesiju Forum teatra. Tako da, draga ekipa, svaka čast je da čekam da radimo ponovo zajedno. Evo, ja se nadam ipak da smo većinu stvari prošli, spomenuli. Što se tiče tvog zahtjeva za hostel, jedino što ti mogu reći u ovom trenutku, ja nisam gradonačelnik, ali ako jednog dana budem bila, dobit ćete sve što budete tražili. Hvala. Držim te za riječ. Hvala. Hvala vam lijepa.